Prijatelj, čiji ste odlazak prije dva mjeseca zatražio i dalje dolazi na posao. Pa je, da, nevjerojatno. Plenković je rekao da je to to, ali da može ostati u nedogled, ne. Pa, nije on direktor kioska. Dakle, postoje neke prepreke za taj posao, čovjek je neke stvari propustio napraviti, ne treba ga zlostavljati, to nastojim u životu nikad ne raditi, ali daj da nađemo zamjenu. Međutim, zamjena može biti samo u paketu. Ima cijeli niz stvari koje treba dogovoriti. Znači, vi ne odstupate od tog stava? Cijeli stav, to je jedini moguć stav. Dakle, naprosto ono, ljudi su cijelu vojsku i cijeli sustav odlučivanja učinili svojim taocem. Prema tome, dok se ne riješi pitanje povratka zlostavljanog brigadira Burčula, to ponavljam stoti put. A onda mogu još samo podsjetiti, jednom jer mi je tu dužnost, jer ja ne mogu nazvati državnu odvjetnicu kao Plenković, da je pitam, Bog draga, kako si? Ili jel vrše pritisak na tebe? Evo, ja vršim pritisak, ali ono, potiskom svog glasa, koji ipak nije ono glas opernog baritona, nego čovjeka od 56 godina, šta je sa slučajem Banožić? Čovjek je uhvaćen, presretnut je. Prehvaćen je, dakle, u tome kako vrši pritisak na dvije službenice iz državnih nekretnina da ne postupe u interesu firme. Koliko je prošlo? 8 mjeseci. Šta je DORH napravio u 8 mjeseci? Rade izvide. Gdje? Na Beta Kentauru, izvan mliječne staze. Gdje rade izvide? Traže nekakve informacije od National Security Agency iz Washington. Dobro, činjenica je da rade izvide u vojno-obavještajnoj agenciji. Propusti su ogromni. Ja u Hercu, vi u Pašti. Da, ja se vraćam na pitanje. Ne, ja dakle, se vraćam je li na ono ova što... situacija...